ministre, drago što vas sve skupa mogu pozdraviti i što sam danas domaćin kao gradonačelnik grada Petrinje, gospodinu ministru i županu sa suradnicima i što smo u ovo kratko vrijeme načeli jedno par tema, a posebno mi je drago što grad Petrinja je i danas domaćina sa pitanjima onima koja su važna i od interesa grada Petrinje, a ono što je ključ cijele priče je sigurno hrvatski branitelji, pitanja hrvatskih branitelja, pitanje svega onoga što bi hrvatski branitelji trebali imati u ovom gradu. Ja sam danas u posjetu Sisačko-moslavačkoj županiji, gradu Sisku i gradu Petrinji. U jednom, možemo kazati, prijateljskom razgovoru prezentirao sam program rada Ministarstva hrvatskih branitelja na način da smo zajedno utvrdili koje su to najbitnije stavke i programska područja vezana i za ovo područje, posebno područje grada Petrinje koje je dalo ogromnu žrtvu u Domovinskom ratu, područje koje je proživjelo obranu domovine, agresiju na grad Petrinju, progonstvo, povratak, velike žrtve, sve poteškoće obnove, uništeno gospodarstvo i težak život. I gdje hrvatski branitelji zasigurno žive u iznimno teškim uvjetima. Vama, poštovani ministre, želim da u svim svojim nastojanjima budete realni u svim dijelovima Lijepe naše i da zastupate ono što ste rekli u samom startu i ravnomjerni ne samo razvoj, nego i sve one interese koje smo mi kroz borbu u Domovinskom ratu htjeli artikulirati, a nismo uspjeli. Evo, i to će biti jedan zajednički zadatak i nadam se da uz koordinaciju udruga proistekli iz Domovinskog rata budemo došli još do sadržaja, a ključno je pitanje sigurno sva prava hrvatskih branitelja koje nisu ostvarili, da ih pokušate objediniti i evo tu imate sigurno podršku župana, koliko sam čuo, i mene kao gradonačelnika. Ono što je jedinstveno za sve hrvatske branitelje diljem Hrvatske na ovim prostorima je dodatno usloženo sa nekakvim drugim poteškoćama poput socijalnog ili stambenog zbrinjavanja. Tako da ja sam se gradonačelniku i suradnicima stavio na raspolaganje da ćemo zajedno osmišljavati modele, ali vodeći pritom računa da ta rješenja budu priuštiva u odnosu na državni proračun, da sve odluke koje budemo donosili budu temeljene na kvalitetnim analizama i da ćemo zajedno kroz kvalitetno osmišljene programe i projekte zasigurno doprinijeti boljem životu hrvatskih branitelja i stradalnika Domovinskog rata koji su to zaslužili. Ministar je realan, ministar je čvrsto na nogama i ministar barata po meni sa svim onim pokazateljima, a to je ono što danas imamo u državi, možemo reći teška situacija. Ovdje nismo pričali o bilo kakvom razbacivanju, nego o realnosti, životu svih gradova koji su na ovim područjima platili ogromnu cijenu. I mislim da ta cijena i sve ono što nas u budućnosti čeka mora biti samo imperativ za ministarstvo, za županiju, za grad, za gradonačelnika i svi oni koji rade odgovoran posao u interesu hrvatskih branitelja, udruga proisteklih iz Domovinskog rata i na kraju boljeg života i standarda koje ljudi ovdje s pravom očekuju.